Zdravo, ja sam Jelena Rudović, bavim se modnim dizajnom. Imala sam estetski problem sa svojim zubima i nekako uopšte nisam imala samopouzdanja da se nasmijem. Čak i kad sam se smijala, uvijek sam krijala svoj osmijeh. Razmišljala sam se koju ću kliniku da izaberem i da radim krunice. Nekih mjesec dana sam istraživala i odlučila sam se za kliniku Barović. Čula sam izuzetno dosta lijepih stvari o njima. Posebno me iznenadilo kada sam i došla, uvjerila sam se u to i posebno me iznenadila doktorica Sandra Đaletić koja je i radila na mojim zubima. Počeli smo sa popravkama, radili smo na tim, pošto je bilo i liječenje i svega toga, došli smo do izrade krunica. Izuzetno, kada mi je doktorica stavila krunice, zaista sam bila iznenađena nekako. Nisam nekako bila svjesna kada se sve to desilo, potpuno sam bila izgubljena, čak sam i tresla i zaista sam im zahvalna. Što mi se svidjelo u njihovoj klinici, zaista ambijent i sami ljudi su izuzetno dobri, izuzetno prijatni i nekako uvijek sam i dolazila i odlazila sa osmijehom. Nakon par dana ponovo nisam bila svjesna svog osmijeha sve dok nije prošao određeni period, nekih mjesec dana, i zaista sad imam baš puno samopouzdanja i ne prestajem da se smijem. I zaista svakome bih preporučila kliniku Barović, a pogotovo čast svima, ali pogotovo stvarno doktoricu Sandru Đaletić.